Američki predsjednik Trump još od svoje izborne kampanje do evo prije nekoliko dana uporno vadi iz, kao iz nekakvog populističkog priručnika, pitanje carinskih tarifa kojima zapravo želi poručiti ugroženom američkom sloju, znači onim radnicima koji osjećaju da su njihova radna mjesta ugrožena zbog velikog uvoza iz Europe, iz posebno Kine, da se nešto može zapravo učiniti kroz podizanje carinskih barijera. I to je zapravo neka njegova politička igra. I sada se dogodilo da je zadnjom prilikom otišao korak dalje nego što je otišao u nekim ranijim situacijama, bez obzira koliko su njegove retorike i ranije bile oštre, u javnoj poruci oko carinskih tarifa prema Kini. Iako je zapravo situacija što se tiče Kine takva da Kina cijelo vrijeme intervencijama i trgovinom na otvorenom tržištu pokušava zaustaviti jačanje svoje valute, izgleda da su u nekom trenutku kineske vlasti, njihov premijer i ljudi iz Narodne banke Kine osjetili da je vrijeme pokazati zube Trumpu i pustili su jednostavno da kineska valuta otkliže ispod simbolične granice od 7 dolara za 1 renminbi. To je doslovno šokiralo sva financijska svjetska tržišta, svi ključni dionički indeksi su pali i automatski se postavilo pitanje koliko daleko će Kina ići u valutnom, možebitnom valutnom ratu protiv Sjedinjenih Država, a u tom kontekstu je posebno zanimljivo to da su ti Kinezi kojima se s druge strane Trump prijeti najveći pojedinačni vlasnici američkog duga, što je za Ameriku izrazito osjetljivo pitanje. Otkako se dogodila svjetska financijska kriza 2008. godine, sve ključne velike centralne banke su u svojevrsnom natjecanju takozvanoj popuštajućoj, akomodirajućoj monetarnoj politici. I očigledno je da svaki put kad se stekne dojam da je na pomolu nekakva nova recesija ili nestabilnost na financijskim tržištima, da svi očekuju od centralnih banaka novo rezanje kamatnih stopa ili neku novu verziju popuštajuće monetarne politike, neku novu verziju takozvanog quantitative easinga. Tako se i sad dogodilo u trenutku kad se svima učinilo da se rasplamsao svjetski trgovinski rat i da je moguća nova recesija, da sve banke i američke federalne rezerve, ali i sve druge ključne svjetske centralne banke, pa i manje centralne banke, nastave sa tom popuštajućom politikom. Posljedice su se trenutačno osjetile na dioničkom tržištu i počeli su i dramatično padati između ostalih i prinosi ne samo na njemačke bondove ili na britanske gildove, nego i na američke isto tako obveznice. Situacija je poprilično apsurdna jer samo u Europi se u zadnjim tjednima trguje sa nekakvih 12-ak ili više čak državnih obveznica sa negativnim prinosima. Znači investitori već sad im plaćaju zato da bi im posudili svoje novce. Ono što je zanimljivo da Bijela kuća nije nastavila zaoštravati retoriku prema Kini nakon što je očigledno američki predsjednik Trump čak natjerao američki trežori, to je svojevrsni panda naše ministarstvo financija, da uputi dosad nezapamćenu poruku da je Kina valutni manipulator, a da zapravo u tom vrlo oštrom priopćenju nisu imali neke brojčane podatke s kojima bi to dokazali. Upravo suprotno, američki predsjednik Trump se povukao, nije nastavio sa javnim napadima, izgleda da su zapadne velike mainstream medije puštene pomirujuće poruke prema Kini u kojima se reklo da američki predsjednik ipak želi neku vrstu dogovora. S druge strane, očigledno je da Kina nije nastavila
spuštanjem devalvacije vlastite valute i u nekom trenutku su se sad financijska tržišta primirila, međutim ostalo je otvoreno pitanje i ono i dalje visi u zraku i vrlo je ozbiljno, je li svijet na samom rubu neke vrste valutnog rata u kojem je dosta jasno da je to nekakva nuklearna opcija i da tu pobjednika u tom financijskom sukobu ne može biti, a može biti puno kolateralnih žrtava.